Komentar na izbor Nike Sigura Hrvatska ispred Kanade. Mislim, sasvim logičan potez, jer ti ako izabereš Hrvatsku u 21 reprezentaciju, ti se za 2 ili 3 godine možeš predomisliti nastupat za Kanadu. Pozicija lijevog beka, odnosno, sorry, desnog beka je uvijek je deficitarna. Ako se uspiješ probiti tu, možeš završiti u hrvatskoj reprezentaciji, seniorskoj, možeš na taj način sebi otvoriti neki put dodatni. Ako se ne uspiješ probiti kroz 2-3 godine, tebe će vrlo vjerojatno ta Kanada ponovo čekati. Tako da, ono, iz te perspektive, mislim da je ovo racionalan potez njega ko individue. A što se tiče mene ko mene, drago što je izabrao Hrvatsku nego ovu. Daj nam sve. Daj nam sve. Veres to se na to pitanje nadovezuje sa pitanjem baš da li Sigur sljedeće sezone može konkurirati za vezni red Hajduka ili mislite da će mu trebati neka posudba? Pa ja bih ga nastavio da konkurira na desnom beku, mislim. Hoće li to nekad biti da će završiti u veznoj liniji, ok, ali njega profilirati dalje u beka mislim da bi bio dosta dobar potez. I za njega i za Hajduk. Da. Jer ono, opet se vraćao na to, desnih bekova na svijetu ima 300 koji su na ikakvoj razini nogometa, a veznih imaš 5000. Gdje ti je manja konkurencija, gdje ćeš se lakše probiti?